u ovom malom dijelu tvoje biografije ima i ovaj podatak. Šetao sam se gore dolje, sve tražeći gdje je bolje. Odnijela me mladost burna iz Sjenice do Melburna. Pola svijeta pod nogama, a evo te večeras s nama. Otkud ti i zašto u Australiji? Pa ja mislim da to ni pjesnici Kova, Šantića ne bi tako dobro Hvala ti, ali stvarno je ovako bilo? Hvala ti lijepo. Pa da, pa eto, život ponese svuda. Zapravo ovdje su bila burna vremena tih 93. godine, inače kad sam otišao iz Sarajeva u Australiju i jednostavno, eto, opravo su u Australiji. Za tih 10 australskih godina ti si uspio završiti studij za menadžera, pa si završio studij engleskog i japanskog jezika. Pa dobro, ja sam u to vrijeme, mislim, te dobi moje, ja sam otišao u 38. godine. Ja sam najviše što sam znao sam učiti. Otišao sam odavde sa završenim pravnim fakultetom i 12 godina iskustva radnog. Normalno tamo sam htio brže doći do nekakvih poslova sličnih koje sam i ovdje obavljao, pa sam, jer nisam znao engleski uopće, onda sam počeo tamo učiti. Dakle, kad su testirali, bio je 0 - odnosno ispod nule. Onda sam završio, 3 godine sam studirao čisti engleski. A onda mi je to bilo malo, pa sam upisao marketing. A to je takav bilo program, marketing sa japanskim. Nakon tolikih šetanja, ja mislim da neće biti teško prošetati 3-4 metra do našeg orkestra i otpjevati ovo. Sa zadovoljstvom. se potravi.